Next speaker is Madame Tomašić for 1 minute. Hvala lijepa. S obzirom da dolazim iz države u kojoj otoci i priobalna mjesta van turističke sezone mahom žive od ribarstva, smatram ovo pitanje iznimno važnim za svoju zemlju i Uniju općenito. I sama sam stanovnica jednog od hrvatskih otoka, pa želim istaknuti kako duboko vjerujem u zaštitu mora, morskih resursa i priobalnog pojasa od prekomjerne eksploatacije i zagađanja. Ipak, smatram kako moramo pronaći kompromis između ekološke i ekonomske komponente pri razmatranju akvakulture. Radi se o vrlo važnoj djelatnosti za opstojnost priobalnog područja koja u Hrvatskoj sustavno propadanju zbog gospodarske nerazvijenosti i depopulacije. Stoga ne mogu pristati na ovakav prijedlog rezolucije što zbog nejasnih pravnih definicija intenzivne akvakulture koje otvaraju prostor manipulacijama, a što zbog lako predvidljivog negativnog učinka na hrvatsku ekonomiju. Usvajanjem amandmana 339 veliki bi dio hrvatskih ribogojilišta ostavilo bez poticaja iz Europskog fonda, što bi ih učinilo potpuno nekonkurentnima na europskom tržištu.